Rođena sam 87. godine u porodici Damjanić u Kninu. Živjela sam srećno djetinjstvo okružena rođacima, kumovima, prijateljima, komšijama. Nisam znala da postoje loši ljudi. Iz Knina sam otrgnuta olujnim vjetrom 4. augusta 1995. godine. Iščupana sa svog igrališta, sa svoje ponike, od svojih lutaka i drugara. Sa 8 godina je cijeli moj svemir prestao da postoji, zamijenjen strahom, tvrđavom koja gori, pitanjem gdje je tata. Nastupilo je sivilo. U malog fiću sjedamo mama, stric, nas dvije i brat od strica. Baba je sa ostalim starcima na prikolici komšijskog traktora. Tata je, ne znamo gdje. Na krovu fiće je plava putna torba i sve naše vrijednosti u njoj. Uglavnom dokumenta, slike i ponešto za presvući. Iako nam je mama govorila da je sve u redu, da idemo malo u šumu dok nešto ne prođe, lica ostalih ljudi, njihovi ugašeni pogledi, onda opet ona slika tvrđave u plamenu, naprosto su otkrivali da više ništa nije u redu. Da li od šoka, straha, ne znam ni ja od čega, stric kaže da su fiće otkazale kočnice, te ga sa svojom jedinom imovinom, jedinom vezom sa ognjištem, ostavljamo u koloni pokraj puta. Mama nas doslovno ubacuje u reno svoje prijateljice, koja je vozila iza nas. Dan danas, ja ne znam koliko je nas bilo u tom autu. Kolona je zapamćena kao beskonačna agonija, kao mjesto tišine, bez osmijeha, bez postavljanja pitanja. Čuo se tek poneki jecaj, lelek i zvuk aviona. Sjećam se žeđi, maminog na silu namještenog osmijeha. Dalje se malo čega sjećam do trenutka kada me na livadi ispred kasarne u Banja Luci probudilo žarenje tatine brade na obrazu. Dobro je, sada će sve biti dobro. Pokupi smo babu sa one prikolice i zajedno sa našim fićom, kojeg je tata našao napuštenog usput i nekako dovezao, dalje u nepoznato, ali zajedno. Novi dom smo privremeno našli u okolini Kruševca. Roditelji, sestra i ja smo tu ponovo počeli da puštamo boje u svoj život. Nakon 7 godina se zbog životnih prilika selim u Pančevo, gdje smo proveli nepune 3 godine. Tu sam započela svoje srednjoškolsko obrazovanje u medicinskoj školi. Život nas je ipak poslao na još jedno putovanje, kada smo se 2004. godine doselili u Republiku Srpsku u Prijedor. Nije krajina, ali blizu je. Ovdje sestra i ja završavamo srednju školu, zasnivamo radni odnos, zasnivamo porodice. Ja uvijek volim reći da sam pod Dinarom nikla, a pod Kozarom narasla. Knin nosimo u srcu i usadili smo ga u srca naše djece. Na Srbiju imamo lijepa sjećanja. Divna prijateljstva su tu nikla i traju i dan danas. Ali taj stalno narušen osjećaj pripadnosti koji me uvijek pratio, promijenio se tek kada sam rodila svoje prvo dijete, Milicu. Tada je, zbog te jedne male Prijedorčanke, Prijedor definitivno postao moj i tada sam konačno prigrlila Republiku Srpsku. Naši roditelji su za svoju državu dali sve, osim hvala Bogu života. Imali su manje godina nego sestra i ja sada. Kada su sa dvoje djece krenuli u nepoznato, snalazili se i preživljavali okrnjene duše. Danas naši Milica, Damjan, Dane, Neda, Maja, Strahinja, Đurđa i Dušan im zamijeniše i onu smokvu, i fiću, i kuću, i mladost. Okruženi sa svojih 8 unučadi, dopustiše ranama da zacijele, ali zaboraviti ne mogu. Na stranu sve što sada kao odrasla žena, majka, znam, a znala sam i tada kao 8-godišnja djevojčica, da ono sve nije bilo igre, da nije bilo dobro i bezazleno, jer od dobra niko ne bježi. Nije ništa dobro onolike ljude postrojilo u kolonu, natjeralo ih da ostave sve svoje, a mnogi, nažalost, i živote. Na Bogu je da oprosti. Ja zaboraviti ne mogu. I baš zbog toga što je Republika Srpska Krajina doživjela takvu sudbinu, Republiku Srpsku i Srbiju trebamo čuvati još jače, još silnije. Hvala.